Ja ću reći ispred Ministarstva komunikacija i prometa da su to dionice na koridoru 5C, Mostar sjever, Mostar jug, Zenca sjever i Doboj jug. Otprilike kandidovali smo 5 projekata, već smo dali saglasnost da ako bi nam prošla 3 projekta mi bi bili izuzetno zadovoljni, to otprilike u visini od nekih 50 milijuna eura. Ako me lično pitate, ja bih volio da se to usaglasi na narednom sastanku. Teško je predviđati u kojem će pravcu ići taj sastanak, ali evo, mi ćemo sa naše strane spremiti sve informacije koje su vezane za tu rutu, premijeri entiteta i predsjedavajući vijeća ministara i itekako su upoznati sa velikim brojem detalja. Nama je u interesu da ipak i ministri i premijeri zajedno sa strukom sjednu i odabiru koja je to ruta koja će spojiti Sarajevo sa Beogradom. U ovom momentu ja ne osjetim krizu u vijeću ministara. Vijeće ministara radi onim standardnim tempom kojim radi evo proteklih godinu dana. Vjerojatno da neke druge stvari su, da tako kažem, ponekad opterećavajuće, ali vijeće ministara kao vijeće ministara radi u punom kapacitetu.